Čak i pre nego što smo zvanično kalendarski ušli u leto, počeli su da se obaraju rekordi kada su u pitanju dnevne vrućine. Mogli bismo reći da smo se i navikli da se u hladu izmeri 35 stepeni. Međutim, za ratarske kulture koje su pod otvorenim nebom, situacija je počela da se komplikuje. I upravo zbog toga naša novinarska ekipa nedavno je posetila njive u okolini Mošorina kako bi proverila kakvo je stanje na terenu. I odmah po dolasku nam vredni ratar Gena Nikolić, koji se od malih nogu bavi poljoprivredom, reče da su već navikli da je svaka sezona priča za sebe i da je vreme kad su rezultati mogli da se predvide odavno prošlo. Nekad je to bilo opuštenije. Nije tako bilo, ali sad moraš ti da poznaješ sve i hibride i sad je vreme tako neko da moraš da budeš baš u toku, inače ako izgubiš konce, gotov. Dok nekad je ono bilo rodilo, pa što god uradiš to je rodilo, tako i klima nije bila taka i sve se to sad izmenjalo. S obzirom da je klima ta koja je počela da zadaje najviše glavobolja ratarima, red je da čujemo šta se sve u prethodnih par meseci dešavalo. Krenimo redom sa ozimim kulturama. Ova čitava godina je dosta specifična, a ako sada prvo pogledam ono što je sad trenutno najaktuelnije, to je skidanje ozimih useva kao što su pšenica i ječmovi. Oni su prošle jesen imali relativno dobar start. Čitava zima je bila solidna, nije bila mnogo hladna, međutim onda u jednom momentu posle dosta toplih dana i obilja vlage, ozimi usevi su izbujali i u jednom momentu su došle veoma niske temperature koje su prouzrokovale da tako bujni listovi ozimih useva, pšenica tu najviše je bila pogođena, propadnu. I imali smo prilike da vidimo čitava polja pod pšenicom koja su bukvalno u tom nekom periodu bila potpuno žuta, dakle pšenice su bile gotovo potpuno propale. Međutim, ljudi su na preporuku kolega stručnjaka reagovali pa su radili određene intervencije biostimulatorima ili nekim folijarnim prihranama u tom momentu, što je doprinelo da se pšenica ili ječam u nekom periodu od 10-ak dana izbori sa tim efektima negativnih temperatura, krene da stvara novu lisnu masu i evo, da kažemo, uspešno je došla sezona proizvodnje pšenice do kraja. Sa početkom žetve stižu i prvi rezultati. Unose li oni optimizam u redove ratara? Mislili smo da će biti lošije, pošto avenija je prva koja dođe, ali ono je, evo, sad ovo što god smo uradili, već 3 dana vršemo aveniju, tu je od 4,2, 3, 4,5 do maltene blizu 5 tona se kreće prinos po jutru. Po jutru sad zavisi od kvaliteta zemlje, imamo mi gde je peskovito, gde je ovako, tako da, ali uglavnom taj prosek dosad i verovatno kad je dosad, ovo sad na bregu što nam je ostalo, to će biti sve taj prosek. Posebno su negativno uticale na kasnije sorte pšenice, dok su ranije sorte pšenice i ječmovi izbegli te visoke temperature i fiziološki su završili svoj razvoj u nekom, da kažemo, optimalnom periodu i pri optimalnim vremenskim uslovima. Tako da prinosi ranijih sorti, čini mi se, bit će nešto bolji nego ovih sorti koje kasnije sazrevaju. A onda su usledili vreli dani. Kako oni utiču na kukuruz i suncokret? Pa kukuruz, ako ne dobije kišu, on sad lepo izgleda, ali ako ne dobije kišu, bit će mrka kapa. Suncokret, on sad već počinje da podgoreva, njemu sad treba jedna kiša da nalije te pogače i zrno, a kukuruz još i on se sprema da metliči, ali kad izmetliči, onda i on ako ne pokisne, ako ovo nastave ove temperature, ne znam šta će biti sad. Problem može biti prilikom oplodnje. Kada su visoke temperature vazduha, čak i u usevima koji se intenzivno navodnjavaju, problem je u tome što polen ne može da zadrži svoj fertilitet dovoljno dugo da izvrši oplodnju. Kada su visoke temperature, polen se, tako reći, skuva i ne može da izvrši oplodnju. U tom periodu veoma je važno da temperature budu koliko toliko prihvatljive, odnosno da budu približno onom optimalnim vrednostima za taj fiziološki proces kod kukuruza. Ako u narednom periodu, narednih 15 do 20 dana, dođe do blagog spuštanja prosječnih dnevnih temperatura, u tom slučaju ne očekujemo veće probleme ni kod oplodnje. Međutim, sada kako stvari izgledaju, javlja se blagi deficit vlage u zemljištu. Kukuruz to pokazuje uvrtanjem listova, jer na taj način se brani od jake transpiracije, dakle od jakog i nepotrebnog gubitka vode. Ukoliko ova suša potraje duže, onda to može značajno da se odrazi na prinose na jesen. Da li se, kada je u pitanju soja, mogu očekivati bolji rezultati? U periodu setve i nicanja imala dobre uslove, bilo je tu dovoljno vlage i u momentu nicanja je bilo dovoljno vlage. Tada su rađeni korektivni tretmani protiv korova. Sada se soja nalazi u intenzivnom zatvaranju redova, u intenzivnom cvetanju. Međutim, evo sad je početak jula meseca, primećuje se blagi nedostatak vlage i to se može odraziti na abortiranje cvetova kod soje. Naime, soja u nedostatku vlage prvo odbacuje donje cvetove, a ako do padavina nekih dođe u narednom periodu, tada će gornji spratovi da nadomeste onaj gubitak. Ako padavina u narednih 10 ili 15 dana, dakle do polovine ili do pred kraj jula meseca, ako bude značajnijih padavina, tada možemo očekivati da neće biti većih problema. Međutim, sada već usevi pokazuju blagi nedostatak vlage, ali još uvek se sa tim bore. Dobro su ukorenjeni, dakle koren je na nekoj dubini gdje još uvek neke vlage ima i ono što je veoma važno, to se vrlo dobro vidi na njivama, ko radi kvalitetnu pripremu zemljišta i obradu zemljišta i ko dobro radi tu osnovnu obradu i zatvara brazdu i čuva vlagu, na takvim njivama se vidi da je situacija mnogo bolja nego na ostalim njivama. Jasno je da je ratarstvo fabrika pod otvorenim nebom i kad ono reši da zada udarce, poljoprivrednici se najčešće samo hvataju za glavu. Ipak neke preventivne mere mogu još da preduzmu kako bi koliko toliko zaštitili svoje useve na vreme. Pored toga što smo spomenuli da je obrada zemljišta vrlo važna da bi usevi bili u dobroj kondiciji, čak i kada nastupe negativni vremenski uslovi kao što su sada, šta može poljoprivrednik da uradi? Može da se potrudi da sačuva svoj usev prvo od napada korova koji troše vlagu koja tu treba da bude rezervisana samo za usev. Troše i hranjive materije, naravno đubrivo koje smo tu stavili. Dakle, očistiti usev od korova, to je prva stvar. I šta još poljoprivrednik može? Može da primenjuje, to se pokazalo već godinama unazad, može uvek da primenjuje neku folijarnu prihranu ili biostimulatore koje primenjuje preko lista uz ostale tretmane koji će pomoći da usev bude u boljoj kondiciji i da u boljoj kondiciji uđe eventualno ovakve stresne uslove kakvi često slede i tokom ovih letnjih meseci. I za kraj ove reportaže da čujemo šta se tokom sezone dešavalo sa šećernom repom. Što se tiče šećerne repe, od samog starta imala je solidne i relativno povoljne uslove za rast i razvoj. Urađeni su tretmani protiv korova. Sada u ovom periodu, kraj juna, početak jula, već je aktuelno suzbijanje cerkospora. I cerkospora je najvažnije oboljenje, najvažnija bolest u šećernoj repi koja mora da se suzbija. U proseku svake godine bude minimalno 4, nekad bude 5 i 6 tretmana. Ono što je važno poljoprivrednicima napomenuti jeste da moraju da kombinuju uvek po 2 fungicida kako bi se spriječila pojava rezistentnosti kod cerkospore. To je gljiva koja ima veliki broj generacija, vrlo brzo se umnožava i ako ne pratimo tu antirezistentnu strategiju, može se desiti da u narednim godinama imamo fungicide koji će imati smanjenu efikasnost na ovo oboljenje, a to naravno nikom ne treba. Kako bismo zadržali dobro dejstvo fungicida, dakle ovo je uvek dobra preporuka da se kombinuje jedan kontaktni i jedan fungicid koji je sistemičnog karaktera. Druga vrlo važna stvar koju su poljoprivrednici verovatno većinom do sada uradili jeste folijarna prihrana šećerne repe folijarnim đubrivima na bazi bora. Pokazalo se veoma korisnom primjena bora u šećernoj repi na sadržaj digestije u korenu šećerne repe. S obzirom da meteorolozi prognoziraju sušno leto, jasno je da je pred domaćim paorima puno izazova. Ali da ne bismo davali prerane zaključke, sačekat ćemo kraj sezone i zajedno sa našim sagovornicima sumirati krajnje rezultate.